Dobro jutro, Dobro želimo. jutro. Danas ćemo iskovati novac. Može? Naravno. Dobro jutro, dragi kolege. Dobro jutro, Hrvatska, susjedi, komšije, svi koji volite hrvatsku baštinu. Danas u emisiji imam dvoje mladih ljudi, izvanredni stručnjaci, poprilično samozatajni i sretan sam da sam ih dobio u ovu emisiju. Naime, danas su mi gosti Ela Genc, brand menadžerica Hrvatske tvornice Kovnice novca, i gospodin Ivan Oderlin, asistent prodaje. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala Dobro na pozivu. jutro vam. Prije nego što krenem na temu i dam vam riječ, želim reći da sam kao kolekcionar na neki način konsterniran sa svime što se desilo oko natječaja za hrvatski euro. Naime, izuzetno mi se dopalo to da je Europska unija raspisala natječaj kojem je mogao pristupiti svako. Da to nije natječaj kojem prilaze samo određeni ljudi iz nekih cehovskih udruga. Poštujem cehovske udruge, ali moram reći u svojem radu da sam vidio da kod poprilično njih bude prisutna politika, odnosno ideologija. I ovaj puta kad se neke udruge javljaju sada nakon natječaja, moram reći da vidim tu politiku, da vidim tu ideologiju o tome, a to je ono što bi ja uvijek želio preskočiti. Tako da sam sretan da su mi danas došli ovi divni ljudi koji zaista rade divan posao, rade u Hrvatskoj kovnici novca. Malo ljudi zna da i Hrvatska ima svoju kovnicu novca, nemaju je sve zemlje svijeta. Ivane. Tako je, istina. Recimo na području bivše Jugoslavije samo postoji kovnica u Hrvatskoj i Srbiji. Većina većih država ima svoje kovnice. Recimo što je ljudima nepoznato da Hrvatska kovnica novca postoji od 1993. godine. Prvih nekoliko godina zbog situacije u državi, ratnog stanja i slično bila je, ajmo reći, tajna lokacija. Nakon toga smo se iz prostora AKD-a premjestili u Svetu Nedjelju gdje smo do dan danas i tu su se kovale sve hrvatske kune i tu će se kovat sav kovani euro novac, za razliku od papirnatog novca koji isključivo se nabavlja izvani, znači to se ne proizvodi u Hrvatskoj, kao što se ni papirnate kune nisu proizvodile u Hrvatskoj. Rekli ste mi da je naša kovnica u jednoj izuzetno uglednoj organizaciji. Tako je. Nemaju sve kovnice pristupa. Nemaju, to je organizacija, zove se Mint Directors Conference ili udruga direktora kovnica. Broji otprilike 41 članicu trenutno. Hrvatska ima čast da je jako rano postala dio tog, ajmo reći, krovnog elitnog udruženja kovnica koji se godišnje sastaju, dijele se informacije i radi se na nekoj budućnosti razvoja kovanog novca. Ivane, ali ja bih vas molio da naše gledatelje upoznate i sa poviješću kovanja novca na prostoru Hrvatske. Apsolutno. Iznenadit će se. Da, zato što postoji jako dugačka povijest kovanja novca na ovim prostorima. Recimo već u 3. stoljeću na području današnjeg Siska postojala je rimska kovnica novca koja je čak jedno vrijeme bila jedina u Rimskom carstvu. Zatim u 13. stoljeću Ja bi još rekao da je bila najznačajnija kovnica novca u 3. stoljeću. Da, najznačajnija je bila u 3. stoljeću. Najznačajnija rimska kovnica novca u današnjoj Hrvatskoj. Tako je. Zatim dalje u 13. stoljeću na području Pakraca se kovao banovac. Imamo tu jedan prekrasan primjerak. Da, ja moram reći da sam za ovu emisiju dobio originale našeg nacionalnog blaga. Naime, kovanicu Banovca, na kojem je u 13. stoljeću prikazana kuna. Kovan je u Pakracu, a ja moram reći da je ovo i nepotizam, kako sam ja po ocu porijeklom iz Pakraca. I bilo bi mi jako drago da ova kuna iz 13. stoljeća završi na ovom sada, na ovoj kovanici eura. Ok. Također, nakon toga u 15. stoljeću Nikola III. Zrinski je imao ovlast za kovanje novca koji se kovao nekakvih 100-tinjak godina na prostoru Gvozdanskog. I jako je bitno spomenuti Dubrovačku republiku. Samo prije Dubrovačke republike želim reći da ovdje imam i originalni novčić koji je kovan u Gvozdansku, u Hrvatskoj Masadi ili Alamu Nikole Zrinskoga, a ti originali su mi dati iz kolekcije Borne Barca, mog dragog prijatelja kolekcionara. Nacionalno blago prve kategorije samo za vas u emisiji Dobro jutro Hrvatska. Da. Žao mi je što nemamo nikakvu kovanicu iz Dubrovačke republike koja je imala ogromnu povijest. Kovali su je od otprilike 13. do 19. stoljeća. Iskovali su jako puno izdanja, većinom srebrnjaci. Tako da stvarno povijest kovanja na prostorima Hrvatske što se tiče novca je dugačka i značajna.
Ivane, prigodne kovanice, medalje. Moramo napraviti razliku između proizvoda kojima se mi bavimo. Jedna kategorija je prigodni kovani novac kojeg obilježavaju nekoliko karakteristika, a znači mora imati nominalnu vrijednost, mora imati natpis Republika Hrvatska i grb Republike Hrvatske. Od ostalog također kujemo razne prigodne medalje u plemenitim i neplemenitim metalima, pinove, značkice i ostale neke komplementarne proizvode našoj djelatnosti. Od svega se najviše koncentriramo na investicijsko zlato. Zadnjih par izdanja koja smo radili recimo su 1 zlatna kuna, 2 zlatne kune, dalmatinski pes. Kolegica ima tu lijepe primjerke koje se mogu pokazati. Možemo pokazati kovanicu. Ideja vodilja iza toga je bila ponuditi hrvatskom tržištu investicijske zlatnike domaće proizvodnje iz razloga što je to djelatnost koja jako raste i u današnjem nekakvoj dobu neizvjesnosti kad se borimo i sa inflacijom i sa raznim nesigurnostima, zlato je jedan siguran vid ulaganja i čuvanja imovine od gubitka vrijednosti. Zanimljiv mi je podatak koliko je cijena zlata rasla u zadnjih 20 godina. Da, recimo na primjeru od 2000. godine do danas cijena zlata 2000. je bila otprilike $300 po unci, danas je to nekakvih $1600 plus. To je ukupni rast od nekakvih 530%. To je godišnje u prosjeku nekakvih 8,5%. Naravno, to su povijesni podaci, nitko ne može garantirati ikakav rast i nastavak u budućnosti, međutim, trendovi su takvi da se očekuje i dalje. Je raslo daleko brže nego što mi Hrvati najčešće volimo ulagati u nekretnine. Tako je. Ovo je dobar način da se imovina zaštiti od inflacije, od gubitka vrijednosti i kupovanje nekakve trajne vrijednosti koja je konvertibilna i koja se uvijek lako može zamijeniti za novac. Ela, prodaja Hrvatske tvornice novca. Kako prodajemo novac? Kako prodajemo? Pa većina kovnica u svijetu ima proizvodnju opticajnog novca i prigodnog novca, pa tako i mi. Prigodni novac, kao što mu samo ime kaže, nije službeno sredstvo plaćanja, već on služi da se njime obilježavaju važne prigode za neku državu, obljetnice raznih događaja, zatim znamenite ličnosti, znanstvenici, umjetnici i tako dalje, čiji se motivi onda nađu na kovanicama. Mi proizvodimo prigodni zlatni i srebrni novac, dakle zlatnike i srebrnjake, te proizvodimo zlatne i srebrne medalje. Ono što je Ivan već spomenuo, postoji razlika između novca i medalja. Znači, novac ima ta obilježja, naziv Republika Hrvatska, grb i apoen. I taj apoen u stvari nije prava vrijednost tog novčića. Primjerice, kod ove kovanice dalmatinski pas, na njemu je apoen 1000 kuna, no on vrijedi puno više. U toj kovanici nalazi se oko 12.000 kuna zlata. Ali i njegova umjetnička vrednost. Ko je autor? Autor ove kovanice je mladi kipar Nikola Vudrag. On je sada već prava svjetska zvijezda i mi smo vrlo uspješno surađivali s njim u razvoju ove kovanice i evo, moram reći da je kovanica izvrsno prihvaćena. Ona je već proputovala diljem svijeta, kupuje se iz različitih zemalja, tako da se već nalazi u rukama kolekcionara po cijelom svijetu. Tko su u biti kupci? Imate li kontakt s njima? Pa kupci su dijelom ulagači u zlato, zatim to su kolekcionari, numizmatičari i osobe koje traže poklone za važne prigode u životu, primjerice za krštenje, za vjenčanje, za krizmu i tako dalje. Mi imamo dosta motiva religijskih koji se nalaze na kovanicama, dosta motiva poznatih hrvatskih gradova, tako da su to nekakvi vrijedni pokloni koji uvijek nađu pravo mjesto u rukama svojih kupaca. Kako zapravo nastaju zlatnici, srebrnjaci? Tehnologija? Pa dugačak je to put od same ideje za jednu kovanicu do otkova. Naime, Hrvatska narodna banka raspisuje natječaj te traži da autori dostave likovno rješenje za kovanicu, za motiv koji se želi pronaći na kovanici. Autori se prijavljuju sa svojim crtežima, odnosno skicama, i kada se odabere najbolje rješenje, tada se pristupa izradi izvedbenog rješenja, to znači gipsani model ili 3D model same kovanice. Nakon toga dolazi do procesa izrade alata, znači moramo na neki način taj motiv se mora naći na alatu,
postoje dvije metode. Koristili smo metodu redukcije, odnosno umanjivanja tog modela da se on u konačnici nađe na promjeru alata koji će biti stvarni promjer kovanice, a sada koristimo i metodu lasera. Znači, laser se u biti učitava taj model, te laser zapravo, ajmo reći, gravira na neki način taj motiv na alat i na kraju alat koji se izrađuje od visoko kvalitetnog čelika potrebno je montirati na samu prešu i ispod njega onda dolazi prazna pločica od zlata ili srebra, te na kraju taj alat zapravo utiskuje motiv na pločicu i mi dobijemo kovanicu. Ivane, investicijsko zlato, što je to? Koliko zlata ima na svijetu? Investicijsko zlato jedna je posebna kategorija koja obuhvaća zlatne kovanice ili zlatne poluge. Za kovanice znači da moraju biti čistoće veće od 900/1000 ili otprilike 21,6 karata. Njegova cijena može biti maksimalno 80% plus vrijednost zlata. Zanimljivo sa zlatom na svijetu je da se, recimo, postoji kategorija koja se zove zlato iznad zemljine površine, above the ground. Procjena je da otprilike je to kocka bridova 23 metra, što je, da gledatelji možda bolje razumiju, otprilike 4 olimpijska bazena puna zlata. I to je svo zlato koje postoji. Većina zlata se koristi ili za investicijsko zlato i koristi se također u industriji, u izradi nakita, za razne mikroprocesore, u medicinskoj industriji. To su recimo najveće primjene, međutim većina ipak ode na zalihe država i na investicijsko zlato. Znači, preporučujete nama kao građanima da nam je dobro ulagati u vaše proizvode. Da. Budućnost hrvatske tvornice novca. Budućnost je takva da mi sa prelaskom na euro ćemo naše nominalne vrijednosti prigodnog novca, jednostavno će se nominala promijeniti iz kune u euro. Mi ćemo i dalje nastaviti proizvoditi prigodni program kao i do sada. Također će biti investicijskih zlatnika. Naša budućnost iz moje perspektive je dosta svjetla jer vidim da je ovo tržište koje ima jako veliki potencijal rasta. Mislim da ste nam sjajni ambasadori u svijetu. Da, zato što umjetničke proizvode sa visokom vrijednosti stvarno kupuju ljudi iz svih krajeva svijeta. Mi imamo kupce sa Šri Lanke, iz Japana, Argentine. Vrijeme nam je isteklo. Puno vam hvala na vašem gostovanju i želim vam u vašem radu što više stručnosti, a što manje dnevne politike. Hvala vam. Možemo njima postaviti ono pitanje s početka emisije? Izvoli. Zašto na kovanici od 1 eura nije 7,5 kuna, nego samo jedna? Nemojte nasjedati na Ognjenove šale. Nemojte nasjedati. Nisu li se voditelji jučer smijali u Dobro jutro Hrvatska? On to ozbiljno pita, čovjek poželi ozbiljno odgovoriti, no to je samo naš Ognjen. Hvala, Jura, tebi i ali gostima. nekako uveseljavamo naše gledatelje. Sve za naše gledateljstvo. Hvala vam svima. Mi smo zapravo s rubrikom Priče od davnina priveli današnju, pa da ne kažem i tjednu emisiju svome kraju.